Pozdrav svima, ovo su recepti za svaki dan, najzanimljivija kuhinja na internetu. A ja sam Zoran Viki. Danas ću vam pokazati kako se filetira s nož. Prije samog filetiranja ćemo naoštiti nož. Nož oštrimo tako, da uzmemo štrajker ili oštrijač i nož. I lagano, donji dio noža prema gornjem. Normalno sve brže i brže. Nož smo naoštrili i pristupit ćemo filetiranju. Smuđe ćemo okrenuti. On je prije toga oguljena mu ljuska, ljuštenje, i kosu ćemo ga zasjeći, zarezati. Ovdje. I sad ćemo po kralježnici tako. Evo. Dobili smo jednu stranu. Sad ćemo drugu stranu. Uzet ćemo veći i jači nož da možemo presjeći ove kosti. Kosti presjećamo. Glavu i kosti ostavimo za temeljac. Evo tako. A dalje ćemo sa tankim nožem obraditi naše filete. Najprije ovaj dio s prstom ovako kad provučemo osjetimo kosti. Ovdje nema u ovome dijelu, to je jako dobra riba bez kostiju. Ove kosti ćemo odvojiti. Evo. I ovaj bijeli dio. Evo, to je sve. Lijepo možemo obraditi malo. Evo, skinut ćemo perajice ili ostatke što ima. Ovaj dio ribe je gotov, njega ćemo ostaviti sa kožom, sve su kosti izvađene, evo, tako, njega ćemo staviti ovdje, tako ćemo i ovaj dio, možemo na drugačiji način od sebe s nožom da se ne bi posjekli. Lagano da se ne posjećemo. Evo, skinuli smo ove kosti. Ovaj bijeli dio možemo isto skinuti, zajedno s ovim dijelom peraje. Tako. Ove dijelove što nam ostanu sve ćemo iskoristiti za riblji temeljac, okrenemo ribu. I ovaj drugi dio, gornji dio, ako nam je ostalo kao što je ovdje malo peraje, lijepo odsjećamo. Sad ćemo sa ovoga fileja pokazati kako se koža skida. Počinjemo od repa. Malo zasjećemo, tu uhvatimo i lagano sjećemo uz meso, odnosno ovdje držimo kraj, tako da do kraja lijepo to sve skinemo. Evo. Vidimo kako smo vidjeli. To je smuđ bez kože. Ovo je koža. Ti nemaš kuku na auto.